učini ga hramom svoga veličanstva i podaj da se u njemu Duh Sveti nastane po Kristu Gospodinu našem. Amen. Branila te sila Krista Spasitelja koji živi i kraljuje u vijeke vjekova. Amen. Sada ćemo blagosloviti vodu koju ćemo Borijana krstiti. Bože, Ti nevidljivom moći od tajstvenim znakova tvoriš čudesna djela. Ti si stvor vode mnogovrsno pripravljao da označi blagodat krštenja. Bože, Tvoj je duh u samim počecima svijeta lepio nad vodama, da bi već tada voda zadobila moć posvećivanja. Bože, Ti si samim izlivanjem potopa označio sliku novog rođenja. Bože, Ti si Abrahamove sinove kroz Crveno more po suhu proveo. Molimo te, Gospodine, neka po Tvome Sinu siđe na ovu vodu sila Duha Svetoga, da svi koji su po krstu zajedno s Kristom ukopani u smrt, s njime uskrsnu na život. Po Kristu, Gospodinu našem. Amen. Roditelji, kumovi, dijete koji ste donijeli na krštenje, odnosno koje ste doveli na krštenje, primit će po sakramentu krštenja od Božje ljubavi novi život iz vode i Duha Svetoga. Vi ga nastojite tako odgojiti da se djetetu očuva božanski život, te od zaraznih grijeha da dijete raste iz dana u dan. Ako dakle vođeni vjerom spremno prihvaćamo tu zadaću, spomenimo se zajedno svoga krštenja i ispovedimo svoju vjeru Krista i crkvu koje se vaše djete Krista. Pitam vas se zajedno. Odričete li se grijeha da živite u slobodi djece Božje? Odričete. Odričete li se zavodljivosti zla da vas grijeh ne nadvlada? Odričete. Odričete li se slobodne začetnike i vođe grijeha? Odričete. Vjerujete li Boga Oca Svemogućega Stvoritelja neba i zemlje? Vjerujete. Vjerujete li Isusa Krista, Sina njegova jedinoga Gospodina našega, koji je rođen od Marije Djevice, trpio, bio pokopan, koji mrtvi uskrsnuo, sjedi s desna Otcu? Vjerujete. Vjerujete li Duha Svetoga, Svetu crkvu, katoličko općinstvo, sveti, oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela i život vječni? Vjerujemo. Ponavljate za mnom. To je vjera naša, to je vjera naša, to je vjera crkve, to je vjera crkve. Njom se dičimo, njom se dičimo, njoj ispovjedamo, Isusu Gospodinu našem, Isusu Gospodinu našem. Hoćete li? Vidi. To je moja crkva. To je moja crkva. Sad mene moraš slušati. Hoćete li da Borijan primi krst u vjeri crkve, što je sada svi zajedno ispovjedismo? Hoćemo. Sad će njega ustati i rekao. Aha. Ovdje ćemo iznad ove kadice, jer to je blagoslovljena osnova. Ovdje malo čekaj. Vidi sad kupanje. Malo. Borijane. Borijane, ja te krstim u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Dođi sad vamo. Dođi vamo. Kakve dobije zbog toga. Obrišemo pošicu. Dobre. Svemogući Otac Gospodina našega Isusa Krista oslobodio te grijeha i na novo urodio iz vode Duha Svetoga. On te maže krizmom spasenja. Neće. Čekaj da te pribrojimo crkvi i da ostaneš dio Krista svećenika za vijeke vjekova. Amen. Borijane, ne možeš ići. Ne bi odo. Borijane, evo ti nešto. Borijane. Izvoli, evo ti haljinica. Neće, samo držati. Moraš malo. Borijane, postao si novo stvorenje, Krista se obukao. Bila će ova bijela haljina znakom tog dostojanstva, pomognut riječim, primjerom svojih najbližih, donesi je nekaljano život vječni. Amen. Čekaj, dođi kod mene. Daj pet prvo. Ajmo sad ovo vidjeti kako se ja obuku, sad ćeš i ti se obući fino, pa ćemo onda hoditi gore i ćemo svirati. Idemo gore. Da. Hoćemo? Čekaj. Neće, dobro. Neće, pusti ga, nema. Dobro, svijet svijeća, ume,
Budi upali svijeću na nogu gore svijeću, pa će Borjana ugasiti. Borjana, uši vidi, ovdje zajednički ćemo držati. Držimo, ajde, drži ti Borjana. Ajde, svi zajedno držimo. Tako. Vašoj se brizi. Roditelji, kumovi povjerava da podržavate ovo svjetlo. Dijete vam je Krist prosvijetlio da uvijek živi kao dijete svjetla. Neka ustraje u vjeri da sa svima svijetima u nebeskom dvoru može poći u susret Gospodinu kada dođe. Amen. Evo, drži svijeću sada. Ajde, čekaj. Ajde, uvađe. Neće. Čekaj. Gospodin Isus, koji je gluhima dao sluh, a nijemima govor, udjelio ti da uskoro možeš primati njegovu riječ svojim ušima. Ajde, puši. Ajde, puši. 3-4 sata. Ajde, puši. Dobro, bravo. Gospodin Isus koji je gluhima dao sluh, a nijemima govor, udjelio ti da uskoro možeš primati njegovu riječ svojim ušima i ispovijedati vjeru na hvalu i slavu Boga Oca. Amen. U Krista si se krstio, Krista si obukao. Aleluja, aleluja. Sestre i braće, ovo dijete krštenjem je nanovo rođeno. Sada se zove jest dijete Božje. U potvrdi će primiti puninu Duha Svetoga. Pristupit će k oltaru Gospodnjem, postaće sudionik njegova žrtvenog stola. I u zboru vjernika Boga će Ocem zvati. A sada se u njegovo ime i u duhu sinovstva, koje svi primismo zajedno ponovimo kako nas je Gospodin Isus učio moliti. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvede nas u napast, nego izbavi nas od zla. I blagoslov Boga Oca Svemogućega, Oca i Sina i Duha Svetoga, sašao na vas i ostao vazda s vama. Amen. Idite u miru, Bogu hvala. Najžešće krštenje koje sam i sebe uhvatiti, to je oto. Ajde sad daj 5. Eto, čestitam ti, prijatelju, čestitam. Ajde. Zato treba ili prije ga, ili kad bude kona vaka, pa onda kad moraš joj reći, dani budiš. Evo, čestitam vam, svako dobro. Vidimo se možda poslije. Vjerojatno. Vidimo se. I potvrdu jedno moramo poprijeći. Papir kako. Onaj papir da istane. To ostavite koji njih potvrdu. A kažem da to mogu čekati što nisam vam dao. Borčiko, balončiko. Vidimo se. Zajebano s djecom ovako, ne možeš ti njega. Dec.